Imamo najnovije vesti u posljednja 24 sata. Dok predsjednik Trump iznosi svoje konačne zahtjeve Iranu, ministar obrane Hexet upozorava: prihvatite odličan dogovor ili se suočite s ministarstvom rata. I dok su svi usmjereni na Iran, premijer Netanjahu iznosi šokantnu vijest. Izrael je na putu da proširi kontrolu nad Gazom na 70%. Jesu li ovo odvojene priče ili dio mnogo veće strategije koja se oblikuje? Odgovor bi mogao promijeniti sve. Dobrodošli natrag u Jerusalem Minute ovdje na JNS TV-u. Idemo odmah na stvar. Predsjednik Trump iznosi svoje sljedeće korake prema Iranu u intervjuu za Fox News tijekom vikenda. Idemo odmah na stvar. Kako za vas izgleda dobar dogovor? Prije svega nema dogovora koji je dovoljno dobar jer će ga mediji pokriti. Mi sklapamo sjajan dogovor, napravit ćemo sjajan dogovor, inače ćemo se jednostavno vratiti i završiti to vojnim putem. Ali ovo bi išlo brže. Vjerojatno je bolje s humanog stajališta. Ima nešto lijepo u tome također. Znate, spašava puno života. Bili oni na drugoj strani ili ne, spašavate puno života. Ali blizu smo vrlo dobrog dogovora. I ako ga možemo učiniti dobrim, inače samo na red dolazi ministarstvo rata, kako ga zovemo. Radije bih postigao dogovor jer možemo odmah otvoriti tjesnac nakon potpisivanja. Jedina garancija koju moram imati je da neće biti nuklearnog oružja. Oni su na to pristali. I bilo je vrlo zanimljivo. Prvotno su rekli da nećemo razvijati nuklearno oružje. Ja sam rekao, dobro, što ako kupite nuklearno oružje? Tako da sada piše da nećemo razvijati niti na bilo koji način kupiti vojno oružje. To je velika razlika. U isto vrijeme američki ministar rata Pete Hegseth kaže da to mora biti odličan dogovor s Iranom. Pogledajmo ovaj isječak. Svaki dogovor koji je predsjednik spreman sklopiti, sklopit će ga samo ako vjeruje da je to odličan dogovor za našu zemlju i sigurnost svijeta. I samo je jedan predsjednik bio spreman otvoreno to reći. Iran ima izbor. Sjesti za stol s predsjednikom i odustati od nuklearnog programa. I kao što je predsjednik rekao, izgubio sam na vremenu. Prije 2 dana na sastanku kabineta sjedio sam odmah do njega. Gleda u kameru i kaže: pa, Iran, ili ćete to učiniti na pravi način, dogovorom za stolom, ili ćete se morati nositi s mojim čovjekom s lijeve strane. To sam bio ja, ali to nisam ja. To ste vi, dečki. Eto ti, Alex. Iran ima izbor: ili potpisati sporazum koji predsjednik želi da bude odličan sporazum, ili se suočiti s posljedicama. Predsjednik govori o tome da je sporazum odličan, samo kako bi izgledalo da je postigao dobar sporazum. Iranci žele pregovarati. Za njih je opcija 1 biti pod vatrom, a opcija 2 biti za pregovaračkim stolom. Oni žele drugu opciju jer imaju priliku za pregovaračkim stolom. Predsjedniče, govorite o dogovoru. Prvi cilj svakog dogovora je samo otvoriti Hormuški tjesnac. I to je prioritet za američke saveznike u regiji, uključujući Katar, uključujući Ujedinjene Arapske Emirate. Oni žele vidjeti da su ti tjesnaci otvoreni. Sjetite se, tjesnaci nisu bili zatvoreni prije ove vojne operacije. A što znači otvoreni? To znači slobodan prolaz. Ovo je međunarodni plovni put. Ne možete dopustiti Irancima da blokiraju tjesnace. Također ne možete dopustiti Irancima da naplaćuju prolaz brodovima kroz tjesnace. Dakle, ovo je Trumpova prva i najvažnija zadaća. Vidjeti da Iranci ukinu blokadu. A onda bi Amerika, ono što bi učinila, ukinula vlastitu blokadu, svoju sekundarnu blokadu Hormuškog tjesnaca. I već smo počeli viđati izveštaje da su neki brodovi prolazili kroz tjesnac. Vjeruje se da su brodovi već prolazili kroz tjesnac blizu obale Omana, ali da bi se ovaj plovni put zaista potpuno otvorio, i vidjeli smo da su neki od tih brodova čak pratila plovila američke mornarice. Što se tiče toga kako izgleda veći sporazum, još uvek razgovaraju o potpisivanju sporazuma koji otvara 60 dana za postizanje konačnog nuklearnog sporazuma. Što znači da Iranci mogu otvoriti tjesnace, dati Trumpu ono što želi odmah, on želi usrećiti svoje saveznike, on želi vidjeti kako cijene nafte padaju širom sveta, kao i u Sjedinjenim državama, gdje visoke cijene nafte stvaraju još jedan oblik inflacije za američke građane i ljude širom svijeta. Znači li to da će Iran potpisati sporazum ili da će Iran pristati odustati od svojih nuklearnih ambicija
ili čak i ako pristane da će se pridržavati tog sporazuma. Mislim, šanse za to, mislim da većina ljudi veruje, su male. Tako da je Trump trenutno u pomalo teškoj situaciji. Znate, postići sporazum jer moramo brzo otvoriti tjesnace, znate, ili se vratiti u vojnu operaciju, što on zapravo ne želi učiniti, to je jasno. Mislim, mogli ste vidjeti da ako je htio ići u drugi krug vojne operacije, Amerika je to već mogla učiniti. Dakle, vidite činjenicu da predsjednik odgađa to jer stvarno želi pokušati izbjeći ovo. Ali dok se dogovor ne potpiše i dok dogovor nije samo potvrđen, nego se i poštuje, nemate dogovor. I moguće je da predsjednik trenutno samo želi vidjeti neku vrstu stabilnosti, a onda dolazite u situaciju u kojoj idete prema izborima na sredini mandata u Sjedinjenim državama. Kako se približavate izborima na sredini mandata, mnogo je manje vjerojatno da bi Sjedinjene države tamo pokrenule neku dodatnu vojnu operaciju. Možda nakon izbora na sredini mandata kada, znate, Trumpu više neće trebati dobra volja birača kako bi bili izabrani oni članovi kongresa koje on želi. Znate, tada biste mogli vidjeti predsjednika kako se vraća kad više nema ovih domaćih briga. Ali naravno sa svakim danom koji prođe bez vojne operacije, vjerojatno je sve manje vjerojatno da ćete vidjeti povratak upotrebi sile. Dakle, Alekse, vratimo se na zahtjeve SAD-a. Spomenuo si otvaranje Hormuškog tjesnaca bez ikakvih pristojbi za brodove koji tamo prolaze. Osim toga, predsjednik već mjesecima govori da Iran mora pristati da nikada neće imati nuklearno oružje ili bombu. Mogu li im se vjerovati? To si pitao malo prije. Osim toga, predsjednik kaže da bi SAD možda zajedno s Kinom uklonile nuklearni otpad, obogaćeni materijal, za koji se sada vjeruje da je duboko zakopan pod zemljom u Iranu kao rezultat bombardiranja od strane Izraela i SAD-a. Mislim, govorimo o visoko obogaćenom uranu. Možda tamo ima dovoljno urana za 10 nuklearnih bombi. A kad govorimo o visoko obogaćenom uranu, način na koji to funkcionira s uranom je taj da, znate, najduže traje početno obogaćivanje. A kako se sve više i više obogaćuje, znate, količina centrifugiranja potrebna da se dođe do razine za izradu nuklearnog oružja postaje sve manja i manja. Dakle, ako postoji volja među Irancima da obogaćeni uran na 60% dovedu, znate, do kraja, veruje se da možda imaju nešto visoko obogaćenog urana koji je čak iznad 60%. To bi čak moglo biti, znate, blizu 90% obogaćenog urana. Znate, od toga do nuklearne bombe može proći vrlo kratko vreme. Dakle, predsjedniku je još uvijek jako važno ući tamo i doći do toga. I postoje dva načina na koja to možete dobiti. Opet, prvo, ako vam to predaju, dopustite vam da uđete na glavna vrata i uzmete to, ili ako morate narediti operaciju da to izvadite. I koliko to traje. Znate, mi nužno ne razumijemo koliko je duboko zakopan ovaj obogaćeni uran ispod nekih od tih lokacija. Ono što znamo jest da Sjedinjene države i Izrael namjerno nisu gađali lokacije na kojima je zakopan visoko obogaćeni uran, zato što možda nisu htjeli izazvati neku vrstu ekološke katastrofe tamo ili su htjeli biti sigurni da će moći izvaditi sav taj materijal u celosti. Dakle, svakako to je ovdje bitno. Trump mora biti u mogućnosti to reći. Otvorili smo Hormuški tjesnac. B, to Iran se obvezao da nikada neće razvijati niti, kao što ste vidjeli u isječku, nabaviti nuklearno oružje. I svakako da nemaju materijal koji bi im trebao ako bi odlučili prekršiti svoju obvezu i požuriti s razvojem nuklearnog oružja. Znate, još uvijek ne čujemo ništa na ovim razgovorima o financiranju terorističkih proksi skupina u regiji. A ono što čujemo jest da bi Sjedinjene države mogle Iranu pružiti nevjerojatno veliko ublažavanje sankcija. U svrhu obnove i popravka dela štete koju su nanele američke i izraelske zračne snage kao dio vojne operacije. I onda se postavlja pitanje, pa što će oni učiniti s tim novcem? Znate, kad se osvrnete na predsjednika Trumpa kako govori o JCPOA, iranskom nuklearnom sporazumu. I znate, predsjednik je bio šokiran koliko je novca predsjednik Obama predao, znate, više od $1 milijardu u gotovini Irancima. I ovdje govorite o isplatama koje bi, prema izvještajima, mogle iznositi čak $300 milijardi u ublažavanju sankcija. To je nevjerojatna količina novca.
To ne znači da će Sjedinjene države to osobno predati. Možda će postojati neka druga formulacija kako Iranci mogu doći do novca, možda preko Kataraca ili putem zajmova ili nečeg slično. Ali to i dalje puni ovaj režim kapitalom. I nemaju dobar dosadašnji učinak s tim kapitalom. Koriste ga za izgradnju nezakonitog nuklearnog programa. Koriste ga za financiranje terorističkih posredničkih skupina diljem regije. Svakako. I Alex, trenutno smo u situaciji gdje postoji primirje, a strane se ipak međusobno napadaju. O tome smo već razgovarali u vezi s Libanonom. Uskoro ćemo doći do Libanona. Ali tijekom posljednjih nekoliko dana Iran ispaljuje dronove na američke brodove, a zatim su SAD uzvratile udarom na južni Iran prošlog četvrtka. Opet, nakon što Iran ispaljuje dronove pokušavajući preći Hormuški tjesnac, što izaziva odmazdu iz Teherana na američku vojnu bazu, dolazi do najozbiljnijih sukoba od početka primirja. Dakle, to je primirje, ali strane i dalje pucaju jedna na drugu. Pa i ovo je strategija odugovlačenja pregovora, zar ne? A ako samo pričate i nijedna strana nema stvarnu, vjerodostojnu prijetnju nekom vrstom vojne akcije, onda znate svaka strana gubi dio svoje pregovaračke poluge. Dakle, znate, ideja da će Iran početi pucati na neke brodove, oni zapravo testiraju Sjedinjene države i gledaju kako bi točno mogla biti reakcija. I Sjedinjene države su uzvratile snažno, ali ograničeno, a zatim su koristile tu prijetnju velikom vojnom silom kao način da vrate Irance za pregovarački stol. Dakle, vidite, ovdje da, s jedne strane imate primirje. S druge strane, još uvijek nemate nikakav potpisani sporazum koji formalizira to primirje ili koji Sjedinjenim državama daje ono što traže. I tako imate ovo ispitivanje odlučnosti svake strane, udarac za udarac i korištenje te sile kao poluge za pregovore. Alex, ranije si spomenuo mogućnost ublažavanja sankcija, ali ovdje imaš, u srijedu je Trumpova administracija uvela sankcije novoosnovanoj iranskoj upravi za tjesnac Perzijskog zaljeva, optužujući je da pomaže korpusu čuvara islamske revolucije u iznuđivanju komercijalnog brodarstva kroz Hormuški tjesnac. Ovo nikada nisam čuo, uprava za tjesnac Perzijskog zaljeva, to je neka nova iranska tvorevina koja se tek pojavila. Pa, mislim, u Njujorku imate lučku upravu. A što radi lučka uprava? Ona upravlja naplatnim kućicama na ulazima na mostove i tunele. I to je ono što Sjedinjene države ne žele vidjeti. Ne žele da se naplaćuje prolaz brodovima koji prolaze kroz taj prolaz. Opet, ovo nije kao kanal, poput Sueskog kanala u Egiptu ili Panamskog kanala, gdje je neka država zapravo stvorila vodeni put s ciljem olakšavanja komercijalne plovidbe. Ovo je međunarodni vodeni put, prirodni vodeni put i nikada prije nije bio naplaćivan. I posljednje što predsjednik Sjedinjenih Američkih Država želi vidjeti je da Iranci počnu naplaćivati pristojbu za prolaz. Zapravo smo vidjeli da Oman kaže, čekajte malo, mi kontroliramo Hormuški tjesnac. Dakle, znate, i mi bismo to trebali naplaćivati. A onda je ministar financija izdao prijetnju da će uvesti sankcije Omanu ako počnu naplaćivati pristojbu za prolaz kroz Hormuški tjesnac. I onda biste zapravo mogli vidjeti kako i druge zemlje širom sveta govore, čekajte malo, i mi ovdje imamo tjesnace. Znate, postoji mnogo mesta gdje imate vrlo uske vodene putove koji su važni za komercijalni promet, posebno za isporuku nafte ili druge komercijalne robe. I ne želite da te zemlje kažu pa i mi ćemo uvesti pristojbu za prolaz našim vodenim putom. Dakle, ovdje je jako važno što će Trumpova administracija uvesti sankcije protiv svakog pokušaja uvođenja pristojbi na Hormuškom tjesnacu. Sada ti i ja oboje znamo da predsjednik Trump stalno objavljuje na svojoj Truth Social mreži, šalje te poruke, čini se gotovo svakih nekoliko minuta. A što se tiče Irana, mislio sam da je ovo jako zanimljivo. Predsjednik je rekao da bi kao rezultat mogućeg završetka rata volio vidjeti da se zemlje, uključujući Saudijsku Arabiju, Katar i druge, pridruže Abrahamovim sporazumima, dogovoru između Izraela, UAE-a i Bahreina, sporazumu o normalizaciji. I zapravo je rekao da bi volio vidjeti Islamsku republiku Iran kao dio Abrahamovih sporazuma. I rekao je, wow. Dakle, mislim, to je prilično nevjerojatno. Mislim, možda bih tvrdio da, znate, kada režim padne, ako Bog da uskoro, Iran će biti spreman da se na kraju pridruži sporazumu o normalizaciji s Izraelom. Možda čak i vrlo brzo, ali dok je režim još uvijek na vlasti, je li to uopće realno? Pa mislim da ne, da kao što ste rekli, ako bi režim pao,
i ako bi, na primjer, na vlast došao prestolonasljednik Reza Pahlavi, bi li on mogao normalizirati odnose s Izraelom? Mislim da bi on bio vrlo sklon razmotriti normalizaciju odnosa s Izraelom. Ali mislim da je važnije pitanje ne hoće li to učiniti Iran, nego hoće li to učiniti neki od tih drugih zemalja. I svakako zemlja za koju se verovalo da je najbliža normalizaciji bila je Saudijska Arabija. Sada celi koncept Abrahamovih sporazuma već se raspravljao u Trumpovoj administraciji još 2018. i 2019. godine. I trebalo je puno vremena Izraelu i Sjedinjenim državama da dođu do točke u kojoj su mogli postići dogovor. Dio toga bio je jednostavno zato što je Trumpovoj administraciji trebalo vremena da shvati da ovdje postoji cena. Što znači normalizirati odnose između Izraela i drugih arapskih zemalja bez prethodnog rješavanja izraelsko-palestinskog sukoba. Ali nakon toga usledilo je razdoblje tih 5 uzastopnih izbora u Izraelu. I to je stvorilo nesigurnost zbog koje su Saudici i drugi oklevali prije nego što su pristupili Abrahamovim sporazumima. Dakle, zapravo niste imali potpisivanje ni jednog Abrahamovog sporazuma sve do 2020. godine kada su Ujedinjeni Arapski Emirati, Bahrein, Maroko, Sudan ušli u ta prva 4 sporazuma o normalizaciji Abrahamovih sporazuma. Tada ste imali situaciju u kojoj je postojalo mnogo veće usklađivanje između Emirata i Saudijske Arabije. A ono što sada vidimo, posebno u posljednjih godinu dana, jest da je došlo do određenog udaljavanja između Emirata i Saudijske Arabije. Velik dio toga ima veze sa udijskom podrškom muslimanskom bratstvu, posebno frakcijama muslimanskog bratstva u Jemenu, dok Emirati ne žele imati nikakve veze s muslimanskim bratstvom. Tako su se pojavile određene razlike u mišljenjima u vanjsko-političkim strategijama Emirata i Saudijske Arabije. I to otežava Saudicima sklapanje bilo kakvog sporazuma. Sada predsjednik Sjedinjenih Država ima ogroman utjecaj na Saudice, Katarce i druge. S jedne strane, oni ga trebaju kako bi stvorili određenu stabilnost u Perzijskom zaljevu. Istovremeno, Saudici posebno traže velike obrambene ugovore sa Sjedinjenim Državama i možda neće moći dobiti te ugovore pod nekim drugim predsjednikom. Svakako vidjeli smo kako je Bidenova administracija tretirala Saudice zbog slučaja Kašogi. I zato zapravo nisu gledali na Saudice kao na saveznike pod Bidenovom administracijom. I mogli biste imati još jednog predsjednika nakon Trumpa koji zauzima izolacionistički stav prema Bliskom istoku i ne želi sudjelovati u ovakvim obrambenim sporazumima. Dakle, Saudici sada žele ono što žele od Sjedinjenih Država, što znači da predsjednik ima puno utjecaja. I on želi da se ovaj sporazum o normalizaciji dogodi iz nekoliko razloga. Prvo, to je poput krunskog diplomatskog postignuća. Znate, svi smo vidjeli da je predsjednik Trump često govorio o tome kako želi dobiti Nobelovu nagradu za mir. I sigurno započinjanje rata s Iranom ne doprinosi baš vašoj kandidaturi za Nobelovu nagradu u očima međunarodne zajednice. Ipak, potpisivanje nekakvih sporazuma koji bi u suštini okončali širi arapsko-izraelski sukob, to bi moglo biti vredno Nobelove nagrade. Dakle, s jedne strane, ovo je donekle osobno. Ovdje postoji osobna težnja. A drugi dio je stvaranje alternativne trgovačke rute kao alternative kineskoj inicijativi Pojas i put, odnosno koridora IMEC, koji uistinu ovisi o tome da roba može prolaziti iz Indije prema Perzijskom zaljevu, kroz Saudijsku Arabiju, kroz Jordan, kroz Izrael, iz luke Haifa u Izraelu, kako bi se roba slala u Europu i na zapad. Dakle, ovo uistinu ovisi o nekoj vrsti normalizacije ako želite da roba prolazi kroz ove zemlje. Može li se to dogoditi? Može se dogoditi. Vjerojatno ove zemlje čekaju da vide što će se dogoditi na nadolazećim izraelskim izborima, jer žele znati s kim ulaze u suradnju, s kim potpisujemo sporazum. Potpisujemo li sporazum sa Netanjahom, koji će sada biti na vlasti zajedno sa predsjednikom Trumpom sljedeće 2,5 godine, a možda i dulje? Hoće li biti formirana neka druga izraelska vlada?
Hoće li to biti vlada koja će pokušati poništiti neka od postignuća koje su Netanjahove administracije ostvarile tekom godina u vezi s bliskoistočnom diplomacijom? Dakle, trenutačno je puno toga u previranju. Jesu li ti sporazumi još uvijek na stolu? Mislim da je moguće, ali treba vidjeti kako će se neki od tih delova posložiti. Nastavit ćemo dalje i Alex, sada želim preći na situaciju u Libanonu. Izvještaji ukazuju da se IDF kreće dalje prema sjeveru, možda čak i sjeverno od rijeke Litani. Jutros su se pojavile slike da je IDF zauzeo dvorac Beaufort, koji je zapravo simbol izraelske invazije na Libanon početkom 80-ih. Istovremeno, napadi u Bejrutu po prvi put nakon nekoliko tjedana, ciljana likvidacija Ali al-Husseini, zapovjednik raketnih snaga u diviziji Imam Hussein, koje je ogranak IRGC-a. Istovremeno, nažalost, čini se da gotovo svaki drugi dan izraelski vojnik pogine od jednog od ovih samoubilačkih dronova koje ispaljuje Hezbollah. Dakle, trupe napreduju dalje nego što su napredovale već jako dugo vremena. Ciljane likvidacije se nastavljaju. Istovremeno, nažalost, vojnici IDF-a plaćaju najveću cijenu kako bi nas ovdje zaštitili od ovih samoubilačkih dronova. Trenutno se puno toga događa u Libanonu. Tako je. I kada smo razgovarali o Iranu i mogućnosti potpisivanja pregovaranog sporazuma tamo, jedan od iranskih zahteva je da žele vidjeti prekid vatre, ne samo između Sjedinjenih Država i Irana. Oni žele vidjeti prekid vatre između Izraela i Hezbolaha u Libanonu. Sada, što znači prekid vatre? Znate, razgovarali smo o tome kako je Izrael uspio promeniti definiciju prekida vatre. Zar ne? Dakle, sjetite se, govorili smo o dvorcu Bofor. Zar ne? Ovo je mesto, točka koju je Izrael kontrolirao u prijašnjim ratovima. I znamo da je Izrael imao rat s Libanonom 2006. godine. Možda su tekom tog rata uspjeli smanjiti Hezbollah recimo za 20 do 30% njihove snage u odnosu na ono što su bili prije tog rata 2006. godine, što se s jedne strane čini kao dobar uspjeh, ali onda se dogodi to da dobijete sporazum o prekidu vatre, dobijete rezoluciju UN-a 1701, koja dovodi američke mirovne snage UN-a, UNIFIL, kako bi upravljali ili zapravo spriječili ponovno jačanje Hezbolaha u južnom Libanonu. I što se dogodilo? Što je Hezbollah učinio? Oni su se obnovili doslovno pred očima UNIFIL-a. Dakle, umjesto da im se kapacitet smanji recimo za 20%, ne samo da su povratili tih 20% na razinu na kojoj su bili prije tog rata 2006. ali pod UNIFIL-om u okviru rezolucije UN-a 1701 zapravo su nastavili jačati svoje snage 100-struko do 1000-struko više nego što su bili. I to je vrsta primirja koju Hezbollah i Iran žele vidjeti. Oni žele vidjeti primirje u kojem dolaze mirovne snage UN-a, Izraelu se onemogućuje da napada, a oni mogu konsolidirati i obnoviti svoje snage kako bi došli u još jaču poziciju nego što su bili prije 7. listopada u ovom posljednjem ratu. Sada, sporazum o primirju koji je Izrael prvotno potpisao s Hezbolahom tekom ovog rata u studenom 2024, znate, ministar strateških poslova Ron Dermer donio je plan izraelskoj vladi. Vlada je rekla, pa ne želimo imati sporazum o primirju jer razmišljaju o verziji sporazuma o primirju iz 2006. godine. A ono što su Dermer i premijer Netanjahu predstavljali je nova vrsta sporazuma o primirju u kojem Izrael zadržava pravo nastaviti napade u Libanonu. Dakle, na neki način smo redefinirali i preokrenuli pojam primirja na glavačke. Umjesto da primirje bude nešto što sprečava Izrael da napada dok se teroristi obnavljaju, sada je tako da ako teroristi poduzmu bilo kakve korake prema obnovi ili reorganizaciji, Izrael napada. I to nazivate primirjem. Ovdje svakako ono što Hezbollah želi, oni žele dogovor jer su usmjereni na vlastito preživljavanje. Sada je Izrael u problemu jer ne može potpuno oslabiti Hezbollah jer bi za to bila potrebna vojna operacija kroz cijeli Libanon. Koliko bi vojnika za to trebalo? Sada biste morali ponovno mobilizirati 100.000 vojnika da uđu u Libanon. Koliko dugo ćete biti u Libanonu? Dakle, ono što je Izrael shvatio, što može učiniti i što treba učiniti, jest i tu se vojna doktrina promijenila. Odnosno, ne dopuštaš organizaciji poput Hezbollaha
da gomila snage na tvojoj granici. I zato je Izrael očistio celo to područje do rijeke Litani. Ali ono što čujete od premijera Netanjahua jest da sada idu čak i dalje od rijeke Litani. Svaki put kad vide neko kretanje Hezbolaha ili pokušaj reorganizacije, Izrael ide malo dalje i malo dalje i još malo dalje kako bi Hezbolah i druge terorističke organizacije shvatile da svaki put kad se približe Izraelu zapravo gube suverenitet nad sve više i više svog teritorija. Ali kao što smo rekli, sada ima puno prepucavanja. Govorite o tim dronovima. U posljednjih nekoliko tjedana i mjeseci počeli smo viđati da Hezbolah sada sve više koristi ove dronove na optička vlakna, koji su postali obilježje rata između Rusije i Ukrajine. Vrlo ih je vrlo teško otkriti jer ne koriste radiofrekvenciju. Dakle, ne možete otkriti kada su lansirani. Ne možete ih baš pratiti putem radara, tako da ne znam. Izrael pokušava smisliti i razviti metode za suočavanje s ovim dronovima koje je teže otkriti. Vjerujem da smišljaju neka rješenja. Ne znam, smišljaju li male dronove sa škarama, znate, koji mogu prerezati optički kabel. Pričali su o mrežama, hvatanju tih dronova u mreže, svega i svačega. Slušajte, mi smo nacija startupa, nemam sumnje da će se to dogoditi. Pronaći ćemo rješenje za te dronove. Nažalost, svjedočimo stalnim napadima, raketama i dronovima na sjevernoj granici. Škole su trenutno zatvorene. Nažalost, to stvarno remeti život onima koji žive uz granicu. Ali mislim da ćemo na kraju smisliti nešto kako bismo se nosili s tim dronovima. Samo se nadam da su ti vojnici sigurni i da neće platiti tu cijenu. Ali posljednjih nekoliko dana nije bilo dobro. Pa svakako postoji mogućnost da Izrael i Hezbolah preko Libanona postignu neku vrstu dogovora kojim bi se uspostavilo zatišje. I opet, to je ispitivanje terena između Hezbolaha i Izraela. Znate, uvek igrajući ovu igru oko za oko, koja se stalno može pretvoriti u nešto puno veće. Ali u ovom trenutku morate verovati da Hezbollah shvaća da ako želi preživeti i popraviti štetu, vjerojatno treba dulje razdoblje zatišja. Dakle, problem je ovdje što oni neće dobiti onu vrstu zatišja kako su imali 2006. godine. Tako je. Što znači da Izrael neće dati mir koji oni traže kako bi se obnovili. Dakle, ako oni ne dobiju mir koji traže, onda ni oni neće dati mir za uzvrat. I mogli bismo vidjeti ovu situaciju prepucavanja. Ili, znate, dron koji dolazi, ubija vojnika, pogađa školu na sjeveru, a onda Izrael odgovara bez punog napada, napadajući tamo gde Hezbolah ispaljuje rakete dugog dometa, na Haifu ili na Tel Aviv, ili cilja izraelsku infrastrukturu prirodnog plina i električne energije. Jer ako se to dogodi, onda znate da će Izrael napraviti masovnu mobilizaciju i sada krenuti sve do dalekog sjevera do Bejruta. Dakle, znate, to je oko za oko. Svaka strana ispituje onu drugu. Postoji velika mogućnost da dobijete ovu dugotrajnu situaciju okršaja. Nije baš mirno, ali nije ni potpuni rat kroz dulje razdoblje. Ali čak i u sve to što se događa, Izrael i Libanon su u petak u Pentagonu službeno započeli sigurnosni dijalog, kako to nazivaju, podržavajući tekuće pregovore o prekidu vatre između dviju zemalja, prema američkom izvješću o razgovorima. Dakle, čak i dok su Izrael i Hezbolah potpuno angažirani, prekid vatre ili bez prekida vatre na sjeveru, pregovori se trenutno vode u Washingtonu o potpunom dogovoru između Izraela i Libanona. Ali kao što smo više puta rekli, Hezbolah nije uključen u ove pregovore. Točno. Što to zapravo znači? Govoriš o Izraelu i libanonskoj vladi. Libanonska vlada koja je opet uglavnom pod kontrolom kršćana. Postoje 3 glavne frakcije, iako u Libanonu ima mnogo frakcija, ali 3 su dominantne, a jedno od njih su maronitski kršćani. Zatim imate sunitsku frakciju koja mrzi Hezbolah i onda imate Hezbolah koji je šiitska frakcija. Dakle, većina šiita u Libanonu podržava Hezbolah. Druge 2 frakcije, znate, su protiv Hezbolaha. Ali problem je u tome što Hezbolah, kao i IRGC u Iranu, kao i Hamas u Gazi, Hezbolah je taj koji ima oružje, tako da oni mogu dominirati na terenu i u samom društvu.
Dakle, vidite, zato što je Hezbolah drastično oslabljen, stvorila se prilika da Libanon zapravo može početi ulaziti u neku vrstu pregovora sa Izraelom. I verovatno postoji dobra volja za to. Obje strane vide Hezbolah kao neprijatelja, ali dok god je Hezbolah tamo, ne žele vidjeti sporazum o normalizaciji između Izraela i Libanona. Dakle, možda koriste ove pregovore kao okidač, razlog zašto moraju nastaviti rat protiv Izraela kako bi dodatno uvukli IDF. I ono čemu se nadaju jest da će se te druge frakcije u Libanonu zapravo okrenuti protiv Izraela i IDF-a zbog njihovih stalnih napada unutar Libanona. Dakle, vrlo složena situacija kojom se upravlja na najvišim razinama u Washingtonu. Znamo da je Jehiel Lajder, izraelski veleposlanik u Sjedinjenim državama, taj koji vodi pregovore s izraelske strane. Ali možete biti sigurni da premijer Netanjahu upravlja, znate, svim tim stvarima. Iran, predsjednik, Libanon, Hezbolah, Gaza, globalna diplomacija, sve u isto vrijeme. Da pređemo sada na Gazu. Ako možemo, Izrael je ovaj tjedan eliminirao Muhameda Odeha. On je bio novi vojni zapovjednik Hamasa. Svaki novi vojni zapovjednik koji se pojavi, Izrael ga eliminira. To je jednostavno bila politika još odavno, znaš. Čak i tijekom primirja s Hamasom u Gazi, Izrael je također eliminirao još jednog počinitelja masakra od 7. listopada, zamjenika zapovjednika Hamasove brigade Gaza, Hasana Huseina Aslama. Dakle, ti ciljani napadi se nastavljaju. Istovremeno, premijer Netanjahu kaže da će Izrael povećati kontrolu nad Gazom sa 60% na 70% kao dio tekuće kampanje protiv Hamasa. Imamo ovaj isječak. Sada kontroliramo 60% područja, bili smo na 50, povećali smo na 60, ali nastavit ćemo povećavati. Nastavit ćemo. Evo imate snimku i samo da ponovim što su ljudi govorili u gomili. Govorili su premijeru, ne, 70%, idemo na 100% kontrolu u Gazi. Premijer je govorio, ne, pričekajmo malo. Idemo s 60 na 70 pa ćemo vidjeti što će se dogoditi. Da, premijer samo kaže da moramo ići u fazama. Ako se sećate kada je Izrael potpisao primirje s Gazom, prema Trumpovom planu od 20 točaka, Izrael je kontrolirao 53% Gaze. Što u osnovi znači crtu na pola pojasa Gaze, ali onda i male izbočine na južnoj i sjevernoj granici. Kako bi se stvorila zaštitna barijera između Gaze i svih delova Izraela koji graniče s Gazom, kao i značajnu zaštitnu zonu između Gaze i Egipta, kako Egipat ne bi mogao biti korišten kao ruta za krijumčarenje natrag u pojas Gaze. I ono što smo već sada vidjeli jeste da kako IDF nastavlja delovati u Gazi, a Hamas ne prepušta kontrolu nad pojasom kako bi trebao, prema tom planu od 20 točaka, taj plan predviđa razoružanje Hamasa i zapravo nastoji da neka druga sila preuzme kontrolu u Gazi, demilitarizaciju, razoružanje i da neka druga politička sila bude na vlasti. Sve dok je Hamas još uvijek na vlasti, vidite da IDF poduzima korake izvan te žute linije i u stvarnom vremenu je ponovno iscrtava. I tako vidite da Izrael već kontrolira više od 60% pojasa Gaze umjesto 53% koliko je bilo na početku. I čujete kako premijer kaže da će tih 60% uskoro postati 70%. I da, čuli ste tamo pozive iz mase koji govore idite, uzmite 100%. A premijer kaže možda, ali sada ćemo stvari raditi postupno. Prvo što je prvo. Hajdemo s 60 na 70%. Glasam za 100%, jer smo tako i došli ovdje. Kada smo napustili Guš Katif, židovske zajednice u Gazi, 2005. godine, po mom mišljenju, to je izravno dovelo do masakra 7. listopada godinama kasnije. Tako da se jednog dana nadam i molim da ćemo ponovno naseliti Gazu. Židovske zajednice tamo... Pa, treba razumeti da Izrael nije kontrolirao 100% pojasa Gaze dok su naselja bila u Gazi. I postojao je dio onoga što se zvalo plan 5 prstiju, gde su bila neka židovska naselja. Na sjeveru, u središtu i na jugu, kako bi se stvorila prisutnost IDF-a na strateškim točkama unutar Gaze. Zar ne? Dakle, nije bila reč samo o čistoj vojnoj okupaciji, vojska je bila tamo kako bi štitila stanovnike. Ali to je dovelo do situacije u kojoj je Gaza zapravo bila poput područja A u Judeji i Samariji.
područje A je područje koje bi trebalo biti pod civilnom i vojnom kontrolom palestinske samouprave. Ali znamo da IDF često ulazi u područje A. Znate, to je politika košenja trave. Možete kositi travu kada je IDF tamo. I onda vidite da, znate, korov izrasta kada terorističke aktivnosti izlaze na površinu. Uđete i očistite to čim to primetite. Ne čekate do nekog novog 7. listopada ili dok Hamas iznenada ne počne ispaljivati 50 raketa na vaš grad da biste ušli. U tom trenutku već je prekasno. Morate biti prisutni, morate koristiti obaveštene podatke i odmah uklanjati teroriste čim se pojave. Ali to nije značilo da je Izrael kontrolirao celu Gazu. Zapravo su kontrolirali vrlo mali dio teritorija Gaze, ali su bili prisutni. Tako je. I sada postoje pozivi za ponovno naseljavanje u Gazi, jer ono što ponovno naseljavanje u Gazi čini jest da legitimira trajnu prisutnost IDF-a tamo. Sada, razlog zašto premijer kaže da ne želimo 100% sada je zato što su stanovnici Gaze još uvijek tamo. Tako je, sada ako dođete do situacije u kojoj počinje dobrovoljno iseljavanje stanovnika Gaze iz pojasa, a prema mnogim anketama koje smo vidjeli između 50 i 80% stanovnika Gaze kaže da želi otići. Problem je u tome što im nije ponuđen put kojim bi mogli otići. Izrael bi to omogućio, ali mora postojati zemlja koja je spremna primiti ih. Znate, u određenim trenucima bilo je razgovora o mogućnosti preseljenja u Libiju. Također je bilo razgovora o mogućnosti slanja desetaka tisuća ili više ljudi u Indoneziju. Bilo je mogućih razgovora o Somalilandu s kojim je Izrael normalizirao odnose da prihvati neke stanovnike Gaze. Dakle, ako bi došlo do situacije u kojoj bi stanovnici Gaze napustili pojas, bi li Izrael preuzeo kontrolu nad tim područjem? Naravno da bi. Ali u međuvremenu Izrael ne želi biti odgovoran za više od 1 milion stanovnika Gaze koji trenutno žive u šatorima u pojasu. Dakle, Izrael polako preuzima područje i istiskuje stanovnike Gaze u sve manji prostor gdje Hamas još uvijek slobodno djeluje i terorizira to stanovništvo oružjem. Grupe poput UNRWA sigurno ne žele da stanovnici Gaze odu. Oni ih žele zadržati tamo kao pijune protiv države Izrael. To smo vidjeli mnogo puta do sada. Ali sada želim preći na UN. Izrael je ovaj tjedan objavio da obustavlja odnose s uredom glavnog tajnika UN-a Antonija Gutereša nakon što su izraelske institucije uvrštene na UN-ovu crnu listu vezanu uz seksualno nasilje u ratnim zonama. Ovo se ne može izmisliti, Alekse. Nevjerojatno je da je Izrael stavljen u istu kategoriju s ISIS-om, Hamasom i najbarbarskim terorističkim organizacijama na svetu kada je riječ o seksualnom nasilju. Izraelski veleposlanik pri UN-u, Danny Danon, izjavio je da izraelska misija više neće imati nikakav kontakt s uredom glavnog tajnika dokle god Guterres ostaje na toj poziciji. Danon je rekao da je ovo moralna sramota koja dokazuje da je čelnik UN-a izgubio svaki kredibilitet. Ono što smo upravo vidjeli, što je to bilo, prije manje od 2 tjedna, Nick Kristof je objavio svoj članak u New York Timesu, navodeći da Izrael provodi seksualno zlostavljanje nad palestinskim zatvorenicima. Koristite 14 izvora od kojih su neki nepotvrđeni, a neki su poznati po mržnji prema Izraelu. I taj je članak izašao upravo kad je Izrael objavljivao veliko izvješće na kojem je radio više od godinu dana. Koristeći više od 1000 izvora za detaljno opisivanje i dokumentiranje sustavnog seksualnog zlostavljanja Izraelaca 7. listopada i nad taocima, dakle oni jednostavno izvrmu stvar i ukradu naslov. Naravno. I ovdje imate UN koji radi slično i stavlja Izrael na crnu listu zajedno sa tim terorističkim organizacijama, tvrdeći da je Izrael počinitelj seksualnog zlostavljanja nad Palestincima. I znate što je ovdje toliko ironično? Je da je prije nekoliko godina, i možete to provjeriti, zapravo izašlo izvješće koje je optužilo IDF da je rasistička vojska, jer vojska nije silovala. Muškarci iz IDF-a nisu silovali palestinske žene, zar ne? Dakle, to je bio pokazatelj da su rasisti. Dakle, znate, s jedne strane kažu da silujete čak i kad to ne radite. A onda kad priznaju da to ne radite, kažu da ne radite zato što ste rasisti. Sada ovaj potez Danona je zaista simboličan, jer smo sada zapravo na početku lipnja 2026.
2006. godine i Guterres je u drugom od svojih uzastopnih 5-godišnjih mandata kao glavni tajnik Ujedinjenih naroda. I on će otići krajem prosinca. Biće novi glavni tajnik Ujedinjenih naroda. I Danny Danon je u svojoj objavi rekao, znate, mi obustavljamo svaki kontakt sa uredom Guterresa, ali ponovno bi ponovno uspostavili neku vrstu odnosa sa novim glavnim tajnikom kada bude imenovan novi. I svakako Izrael se nada da će dobiti boljeg. Ne želim reći da ćete dobiti proizraelskog glavnog tajnika, ali znate kako to već ide. Imate one koji su gori, a onda imate one koji su razumniji, s kojima znate da možete surađivati, s kojima možete razgovarati. Očigledno Danon veruje da je Guterres u ovom trenutku netko s kim više jednostavno ne možete ni razgovarati. Ali mislim da ovo postavlja još veće pitanje. Znate, što Izrael uopće još radi u Ujedinjenim narodima? Ozbiljno. Ovo je telo koje se čini kao da je organizirano upravo s ciljem delegitimizacije Izraela na međunarodnoj sceni. Jasno je da mandat UN-a koji je došao nakon strašnog Drugog svjetskog rata, nakon što Liga naroda nije uspela sprečiti taj Drugi svjetski rat, znate, jednostavno nije učinio ništa da vrati vjerodostojnost u svetu. Imate sve te ratove, znate, koji se događaju diljem sveta, bijesne dok UN gleda. A ovo je telo koje osuđuje Izrael više nego ne samo bilo koju drugu zemlju na svetu, već više nego sve druge zemlje zajedno. Mislim, možete izneti bilo kakvu kritiku koju želite prema izraelskoj vladi, prema državi Izrael, ali samo prošetajte ovim mestom. Pozivam svakoga da prošeće ovde i kaže osobi s kojom razgovara da je ovo mesto gore od Irana, gore od Sudana. A to su zemlje koje se stavljaju u odbore za ljudska prava, u odbore za žene. Znate, Iran je stavljen u odbor, znate, oni se stavljaju u odbore za neširenje nuklearnog oružja, znate, ti strašni kršitelji ljudskih prava na svaki mogući način. A ovdje UN kaže da je Izrael najgora zemlja na celom svetu. Mislim, dajte, molim vas, to je smiješno. Jedna velika šala, ali želim ostati na temi New Yorka, Alekse, jer dok ljudi budu gledali ovo, vjerojatno će već biti gotovo. Ali danas je parada povodom Dana pozdrava Izraelu na Manhattanu, gdje deseci tisuća, možda i stotine tisuća Njujorčana i pristaša Izraela marširaju New Yorkom, pokazujući svoju podršku državi Izrael. Po prvi put nakon mnogo godina gradonačelnik New Yorka, mislim da je to prvi put ikada gradonačelnik New Yorka neće biti tamo. Zoran Mamdani bojkotira događaj, javno je izjavio da neće prisustvovati ovogodišnjoj paradi. U isto vrijeme Jessica Tisch, povjerenica NYPD-a, izjavila je da će zapravo prisustvovati događaju. Pogledajmo ovaj isječak. Jeste li zabrinuti zbog toga što gradonačelnik neće biti tamo? Ne, to je odluka gradonačelnika da ne sudjeluje u povorci, a moja je odluka da ponosno sudjelujem. Dakle, Alex, možda najveći proizraelski događaj izvan zemlje koji se održava svake godine. Znam da sam, dok sam bio na fakultetu, s ponosom sudjelovao u paradi Dana Izraela, paradi Pozdrav Izraelu i ona se ponovno održava. Ali gradonačelnik New Yorka neće se pojaviti. Nevjerojatno je da smo došli do točke u kojoj gradonačelnik New Yorka, grada s najviše Židova na svetu, izvan Izraela, ne dolazi. Govoriš o, recimo, Brooklynu i Manhattanu. I imaš ljude koji dolaze i iz New Jerseya i drugih mesta izvan grada, iz okolnog područja 3 savezne države, gde verovatno imaš više od 2 milijuna Židova u tom jednom koncentriranom području 3 savezne države. Ovo je događaj broj 1, kao što si rekao. Bio sam na toj paradi mnogo puta. Prenosio sam tu paradu i koncert u Central Parku, koji se održavao odmah nakon te parade u više navrata. I to je zaista bio vrlo važan događaj za židovsku zajednicu da se poveže i pokaže solidarnost sa državom Izrael. Ali sada doći do točke gdje imate gradonačelnika u ovom gradu koji ima najveću koncentraciju Židova bilo gde na svetu, koji kaže da čak ni ne želi sudjelovati u paradi Dana Izraela. Znate, to je velika izjava. I onda u isto vreme imate tu napetost unutar same gradske uprave. Jer načelnik policije, poverenik policije NYPD-a, Jessica Tisch, koja je kći
Jamesa Tisha, koji je bio bivši predsjednik židovskih federacija u New Yorku i čak, mislim, na nacionalnoj razini u Sjedinjenim državama. Znate, ona dolazi na konferenciju za novinare, stoji odmah pored Mamdanija, nosi ogrlicu sa židovskom zvezdom i kaže da će ponosno marširati. Ali osim što ponosno maršira, što je sjajno, znate, to je važno samo po sebi, da ove godine uvode jedno od najsloženijih sigurnosnih mera oko ove parade, koja bi, iskreno govoreći, mogla postati velika meta. Mislim da ćete ove godine vidjeti mnogo više prosvjeda oko ove parade. Nije samo gradonačelnik taj koji kaže da neće sudjelovati u povorci, već kao što smo vidjeli na sveučilišnim kampusima na Kolumbiji i drugdje, mogli biste imati mnogo pro-palestinskih, pro-Hamas agitatora duž rute parade. I nadam se da će ova parada proći bez problema, bez većih incidenata. Ali u ovom rastućem trendu antisemitizma, kako nenasilnog, tako i nasilnog, zaista se nadamo da će svi koji danas dođu na ovu paradu ostati sigurni. Dakle, to je najveći proizraelski događaj izvan države Izrael. Sada razgovarajmo o vjerovatno najvećem proizraelskom događaju u Izraelu. A to je naravno JNS, Međunarodni samit o politici, koji će se održati za samo nekoliko tjedana, od 21. do 23. lipnja. Ovdje u Jeruzalemu, vječnom glavnom gradu države Izrael i židovskog naroda. Puno je događanja oko same konferencije. Tu su obilasci, šabat i sama konferencija. Razgovarajmo o tome nekoliko minuta. Da, zapravo konferencija postaje jedan od najvažnijih proizraelskih događaja i događaja solidarnosti između Izraela i Sjedinjenih država, kao i Izraela i njegovih pristaša diljem sveta. Neverovatno. Samo u drugoj godini koliko je pozornosti konferencija privukla. Konferencija se trebala održati još u travnju. Morali smo je odgoditi zbog rata. Gotovo smo rasprodani, ali još uvijek ima ulaznica. Ljudi mogu otići na jnsummit.org ili možete pronaći poveznicu na jns.org. Vidjet ćete je i tamo. Ali nevjerojatan niz izraelskih političara, uključujući predsjednika Isaka Herzoga, ministra vanjskih poslova Gideona Saara, nekoliko drugih ministara, uključujući ministra Šiklija za pitanje dijaspore, ministricu Gamlijel za znanost i tehnologiju i nekoliko drugih. Od ministara Eli Cohen, mislim, iz energetskog resora, Avi Dihtjer, koji je ministar poljoprivrede. I također ćete imati mnogo veleposlanika, uključujući, nadamo se, veleposlanika u Izraelu Majka Hakabija, nekoliko članova američke administracije, nadamo se, bit će tamo, uključujući one koji su zaista odgovorni za borbu protiv porasta antisemitizma u Sjedinjenim državama. Uključujući predsjednikovog posebnog izaslanika za borbu protiv antisemitizma Jehuda Kapluna, moguće i druge članove te administracije iz Ministarstva pravosuđa, uključujući Harmit Dilona, uključujući Lea Terela i druge. Mogli bi biti i drugi gosti tamo, drugi diplomati iz drugih zemalja. Alex Raymond će biti tamo. Ja ću biti ovdje, Jonathan Tobin, naš glavni urednik, bit će ovdje. Ja ću biti tamo. Ti ćeš biti ovdje. Osim toga, tu je bivša zvezda JNS-a, koja je nedavno imenovana za savjetnika za međunarodne poslove premijera. Također, njezino ime se spominje kao moguća kandidatkinja za generalnog konzula u New Yorku. Caroline Glick će biti tamo i još se obratiti. Melanie Phillips također. I bit će tu i nekoliko članova parlamenta, uključujući i neke vrlo visoke vladine dužnosnike iz evropskih zemalja, kao i neke članove iz zaljevskih zemalja. Dakle, prava lepeza političara, diplomata, članova parlamenta, uz sve vrste pravnih stručnjaka koji pomažu u borbi za Izrael na raznim pravnim forumima diljem sveta, onih koji se bore protiv antisemitizma, mnogo novinara, ali i puno influencera na društvenim mrežama. Biće više od 200 govornika u razdoblju od 2,5 dana. I nadamo se da će među tim govornicima biti i premijer, koji je održao govor na prvom JIS summitu prošle godine. Premijer je pozvan da prisustvuje. Naravno, vidjeli smo da se premijer bavi mnogim hitnim državnim pitanjima, tako da se nadamo da će prisustvovati. Ali saznaćemo kad se dogodi, možda čak i u posljednjem trenutku, hoće li on biti tamo. Nadamo se da će doći i nadamo se da će nam se i svi ostali pridružiti. Дай нам ponovno poveznicu za prijavu.
Možete otići na jnssummit.org. Osim toga, poveznicu možete pronaći na jns.org. Veselim se drugom godišnjem međunarodnom samitu o politici. Biće to sjajan događaj. Nemojte ga propustiti. I to bi bilo sve za današnje izdanje Jerusalem Minute. Ovdje na JNS TV, Josh Ashton, dopisnik za JNS News, zajedno s glavnim direktorom JNS-a, Aleksom Pajmanom. Hvala vam što ste nam se pridružili. Dajte nam veliku podršku. Obavezno se pretplatite na kanal. Posjetite JNS TV za sav nevjerojatan sadržaj koji nudimo. Također posjetite jnss.org za sve najnovije vijesti iz Izraela, Bliskog istoka i cijelog židovskog svijeta. Želimo vam odličan tjedan. Vidimo se sljedeći tjedan ovdje u emisiji Jerusalem Minute na JNS TV-u.